Počela je i završila terorističkim napadima u Parizu. Svoje su učinile, podsjetio je, grčka i migrantska kriza. Danas još uvijek nema boljeg kontinenta gdje se može živjeti od europskog kontinenta. I zato svi imigranti žele doći u Europu, zato što upravo je Europa to mjesto na svijetu gdje se ljudi osjećaju na neki način baš najbolje. Jakovčić očekuje kako će iduće godine Evropljanima na raspolaganju biti Junckerov fond. Dalo bi to, smatra, doprinos oporavku ekonomije starog kontinenta, opterećenog političko-ekonomskom krizom. Kad je riječ o nacionalnoj politici, očekuje kako će budući premijer također biti usmjeren na ekonomske teme. Ja mu svakako stojim na raspolaganju kao zastupnik u Europskom parlamentu i želim odmah sad na početku reći da je za mene od iznimne važnosti da Jadransko-jonska strategija koju sam ja nosio kao izvjestitelj u Europskom parlamentu bude jedan od prioriteta buduće vlade. Dakle, ako vlada stavi Jadransko-jonsku strategiju EU kao jedan od svojih prioriteta razvoja, ja sam u svakom slučaju spreman pomoći svojim iskustvom i znanjem. IDS-ovi saborski zastupnici ipak su bili suzdržani prilikom jučerašnjeg izglasavanja predsjednika Sabora. Da je to išlo nekakvom normalnom procedurom, da se od početka znalo ovo je saborska većina, tada vjerujem da ne bi bilo problema nikome podržati predsjednika parlamenta iz razloga što parlamentarna većina to i zaslužuje. Međutim, zbog silnih preokreta koji su se dešavali, mi u tom trenutku nismo mogli podržati kandidata, nismo htjeli opstruirati, dakle bili smo suzdržani. Jakovčić se danas osvrnuo i na problematiku postavljene žilet žice na hrvatsko-slovenskoj granici, nazvavši ju velikim prokletstvom. Upravo je zato, kaže, uputio pismo slovenskom premijeru Ceraru. Ono što namjeravam poduzeti nakon ovih praznika je vidjeti utemeljenost ovoga što se čini na području Bujštine, govorimo sada konkretno o Istri, jer je poznato da je Slovenija i Hrvatska i Italija imaju zajednički međunarodni sporazum koji se tiče odnosa među teritorijima, među građanima na području zone B, i vidjet ću da li postoje temelji da se taj problem postavljanja žice internacionalizira i na takav način. Iduće godine, najavio je, nastavit će raditi na razvoju Jadransko-jonske strategije u želji da Jadran postane područje ekonomskog prosperiteta.